Prije 28 godina na dan 30. maj u Domu kulture u Drinjači od strane brojnih paravojnih jedinica Vojske Republike Srpske i komšija srpske nacionalnosti zarobljeno je preko 100 muškaraca i žena bošnjačke nacionalnosti. 87 ih je strijeljano, a mnoge žene su preživjele najgore torture u vidu silovanja i zlostavljanja. Etničko čišćenje i ubistva nastavljena su i u okolnim mjestima, tako da je na ovaj dan ubijeno 111 osoba, od toga 107 muškaraca i 4 žene. Ovaj datum je crnim slovima zapisan u historiji kako Drinjače, tako i Podrinja, ali i Bosne i Hercegovine. Polaganjem cvijeća i obilaskom Doma kulture, stratišta Bošnjaka, prikladnim vjerskim programom, učenjem Jasina i predavanjem hatme u lokalnoj džamiji, ove godine obilježena je još jedna teška godišnjica od monstruoznog zločina nad Bošnjacima ovog mjesta. Pa što se tiče 92. znači na današnji dan 30. maja 92. ovdje u Drinjači je u ovom Domu kulture gdje se sada nalazimo, desio se jedan zločin, stradanje Bošnjaka, 111 njih sa ovih prostora mjesne zajednice iz naselja Sopotnik, Drinjača, Kostirevo, 1 Kostirevo, 2 Baručić i Đevanje. U tom priliku im stradalo 111 Bošnjaka, od toga 107 muškaraca i 4 žene su znači stradale prilikom agresije 92. ovdje u Drinjači. Danas smo ovdje da obilježimo 28. godinu sjećanja na naše ubijene sugrađane. Obzirom da je stanje tako u samoj Bosni i Hercegovini ovom pandemijom koronavirusa, današnje obilježavanje je prošlo nešto skromnije u odnosu na ostale godine. I samim svjedočenjem preživjelih, dok se nisu razdvojile porodice jedne od drugih, izjavama svjedoka i ovo, znači čuli su se rafali vamo iza doma ovoga kulture, odvođeni su muškarci, odvođeni su mlađe žene gdje su silovane. Jedan broj njih je preživio ovo streljanje, njih dvojica koji su bili svjedoci u Hagu, Miloševiću, Radovanu Karadžiću i ostalim ratnim zločincima koji su osuđeni. Imam džemata Drinjača Nermin Efendi Ahmetović ističe da ova obilježavanja služe kao nit prenošenja informacija sa starih na mlađe i to u vidu opomene da se ovakvo zlo, a posebno Bošnjacima, nikad više ne ponovi. I evo u ovoj godini, kada su uvjeti takvi kakvi jesu, mi ne znamo kakvi će uvjeti biti u budućnost, da li će biti teže ili lakše, ali ono što možemo obećati je truce da će uvijek biti, ako ne može više, može bar jedan insan doći, položiti cvijeće, pružiti fatihu, ali nikada ne smije se dogoditi da niko ispred džemata, ispred mjesne zajednice ne dođe, ne da počast svim nevino stradalim žrtvama početka agresije na Bosnu i Hercegovinu. Mnoge podrinske familije su u etničkom čišćenju i agresiji u velikom broju pobijene ili su skroz nestale. Jedna od takvih familija u kojoj su pobijeni skoro svi muškarci je Dautović iz Drinjače. Izgubila sam dva brata, Amiću, njegovi 5 sinova, kompletnu familiju. Zaista mi je teško ovo, svaki put dođem tu, budem prisutna, ali posljednji dan ovih godina obilježavanja zaista nisam mogla biti prisutna i ovo sam danas, ne znam kako sam došla, mislila sam da neće biti neko od naših više prisutni, jer moja porodica uvijek je tu prisutna i obilježavanju i svemu tome, i sestre mi dolaze i brati iz Austrije, ali danas nisu mogli sem ove jedne sestre. Pa sam se bojala i za nju nisam bila sigurna da neće biti niko, jer moram ovo da pamtimo dok smo živ. Jer ipak moja dva brata, jedan 23 godine, a drugi 20, su nastradali ovdje i moja sve komplet familija Dautovića. Možete da vidite tu. Ja sam tad imala neki 15 godina. I tad je moj brat bio, koji je imao, ne znam, nekih 9 godina, koji je jedini preživio. I hvala dragom Allah da je nama makar on ostao. Nama ne mogu reći, prošli smo i mi te torture i sve to, ali nema moja dva brata, mogu me remirsati. Zaista, meni je teško, ja svaki put sam tu, svaki put, ali zaista ne mogu da dođem ovdje, ne mogu da dođem pred dom. Jednom sam bila i posle toga sam doživjela užasno, zdravstveno stanje mi se pogoršalo.
ali ne mogu ovo da propustim, žao mi je, mislila sam da neće biti prisutni moj najbliži, pa makar da dođem sa svojim sinom, da makar moje dijete ovo ne zaboravi, da se sjeti, da ostane iza mene, da ga uvijek posjeća to, jer nemam samo tog sina. I on je uvijek u prilici, kad god je da dođe, on će uvijek se odazvati da dođe. Jer ovo se ne smije zaboraviti. Alija Mehmedović bio je svjedok tih teških dana u Drinjači. Samo čudom je sa dijelom porodice uspio da se preko Konjević polja prebaci u Srebrenicu. Izgubio je mnogobrojnu familiju. Osjećavam se, ježim se kad mi to postavio pitanje. Jednostavno ne mogu se ravno dušno osjećati na ovo sve. Jer sam ovo sve preživio i bio ovdje, što vam rekao, na ovim podnevljima u toku ove agresije koja je se desila na ovaj narod ovdje na ovim prostorima. Šta ne znam da ti kažem o sve, znači bio sam od početka dešavanja pa do završetka što je se sve izdešavalo, neke stvari. Jednostavno su teške za intervju, za davanje neke izjava, ali to što je bilo, bilo je, ne mogu ja sad tu niti nešta ni Bog zna promijeniti. Jedino što je moja želja kad dođem ovdje da budem na ovome skupu, da uveličam ovaj skup, da dam svoj nakav doprinos što mogu da dam za ove šehide, za ove žrtve koje su popisane na ovoj ploči. Momentalno sad sam razgovarao ovdje sa ovim komšijama i ovoga mjesta i jednostavno nije mi teško o tome da pričam, ali eto kad dođe situacija mora insan dati naku rečenicu, nešto reći. Teško je sve, nije jednostavno, nije dobro. Eto. Ja sam momentalno izgubio dva starija brata, jednog mlađeg brata, padom Srebrenice. Oni su bili cijelo vrijeme ovdje na ovim podnevljima. Bili su maltene nesposobni za borbu i za neke stvari, ali eto, to se nije gledalo tko je sposoban, tko je nesposoban. Gledalo je samo jel Bošnjak, jel Musliman. Znači, to su oni rješavali na svoj način, kako su oni to odlučivali i kako su htjeli. Ovdje u domu, baš kad je oko toga, ja sam momentalno, nas su bili sabili ovdje, došli su specijalnici iz Niša, otprilike ja poznajem bivšu Jugoslaviju, sve te dijalekte govora. Kad su došli ovdje momci koji su specijalno obučeni, oni su nas ovdje sastavili u jedan čopor i bilo nas je možda oko jedno 50-ak, tada samo Drinjač, i pretjerali su nas u Sopotnik, tamo da predamo oružje koje nismo imali, razumiješ. I kad smo tu sve to vidjeli šta će se desiti, nisu nas tada dirali, samo su tražili oružje, nešto su našli oružje, oni su to pokupili, onijeli. Mi smo se, normalna stvar, posle toga morali razići i tražiti svako sebi spasa. Znači, fatali smo se, znači, šume, ostavili kuće, ostavili sve što. Jednostavno goloruki izašli sa djecom, sa porodicom i išli smo, znači, šumom tražiti neku destinaciju koja je malo sigurnija. Tu smo se popeli na Hrnčić planinu i prešli u gore iznad u Konjević polje, znači u Hrnčiće gori, tako da smo bili tu do 92. godine. Sa tim narodom, kad su oni napravili ofanzivu, onda smo prešli u Srebrenicu. Tog 30. maja 92. godine 111 osoba je ubijeno u Domu kulture i u okolnim selima. Na kraju rata ubijeno je i stradalo 285 žitelja bošnjačke nacionalnosti u naselja Drinjača. Ovim obilježavanjem, pored brojnih restriktivnih mjera, posebno oko masovnih okupljanja, ipak je nastavljen kontinuitet sjećanja na zločine u Drinjači.